Interes birača za europske izbore, sudeći po slici na biralištima, vrlo je mal. Ipak dio građana svjestan je da jedan glas čini razliku, pa su se stoga zaputili obaviti svoju građansku dužnost. Očekujem kao i do sad da se neko založi za nas, pogotovo umirovljenike. Jeste li do sada vidjeli nekakve promjene od naših zastupnika? Pa ne. A što biste voljeli, koju promjenu vidjeti? Pa da dođu malo, što se kaže, inteligentniji, intelektualniji ljudi na čelo. Jeste do sada osjetili neke promjene, da se to nekako odrazilo na vašu kvalitetu života? Pa simbolično. Premda ni sada ne očekuju prevelik pomak na bolje, ima onih koji još uvijek ne gube nadu, ako ne zbog sebe, barem zbog budućih generacija. Da našim mladima pokrenemo, valjda će biti za njih bolje. Mi smo svoje već prošli, kako se kaže, za njih smo se borili za poduzeća, za škole, sve, a sad se borimo da malo startaju, da malo bude bolje. Trebali bi svi na sve ići, onda bi bilo, ja mislim, sve drugačije i sve bolje. Mislite li da je to problem da se ne događaju promjene zato što zapravo dovoljno ni ne izlazimo na izbore? Pa to je to. Da svi izađemo, bilo bi sve drugačije. Ja sam umirovljenik i moj muž, volila bi najprije da nam se malo mirovine povise. Do 11.30 na više od 6500 birališta glasalo je 7,9% birača, što je manje od posljednjih izbora na kojima je Hrvatska bila među zemljama s najlošijim odazivom u Europi. A prema rezultatima u 16 sati i 30 minuta izlaznost je bila 15,05%. Evo što kaže dio Osječana koji je glasovanje odlučio preskočiti. Čujte, ovi kandidati, oni idu zbog novca tamo, to je neviđen novac za naše pojmove, jel? Nikad ne odete na europske izbore? Pa dosad nisam bio, koliko se ja vas sjećam. Na lokalne još ajde. Nisam upućena u politiku, stvarno. Ne pratimo. Inače isto niste išli glasovati za... Zadnje glasovanje je, to smo bili, ali da, ovo sad ne. Doduše na nekom smo putu, pa da. Privatne obveze, pa... Da. Pa smo izbjegli. Svi koji nisu glasovali to mogu učiniti još 20 minuta. U 19 sati i 15 minuta bit će objavljene nacionalne prognoze za Hrvatsku, dok će se prvi rezultati znati iza 23 sata.